Jednu stvar sam vam zaboravio reći danas kad smo pričali o Dogecoinu i ovoj velikoj eksploziji koja se ovdje danas dogodila 125% u 7 dana. Danas su mnogi uzeli lijepe profite, međutim u cijeloj ovoj priči i Binance igra jednu ulogu i želim vam pokazati zašto bi bilo zanimljivo pratiti i BNB i sve što bi se moglo događati sa BNB-em u vremenu koje je ispred nas. BNB je trenutno na cijeni od 306-307 dolara. Ovdje isto par dana bilježi rast, recimo izgleda stabilno, probio je napokon 300 dolara nakon dugo vremena, ovo je presjek po danima, međutim znate da je bio gore na blizu 700 dolara, 691 dolar. I sad sam htio podijeliti par sitnih detaljića, mi ovdje na kanalu uvijek volimo hvatati neke detalje, neke signale, neke znakove koji će nam možda biti dovoljno na vrijeme otkriveni da na vrijeme stavimo neki novac, da uložimo novac, da zaradimo, da profitiramo i tako dalje. Evo ovako, svi znate, vjerojatno ako pratite kripto teme i kriptovalute, onda znate da je u ovom preuzimanju Twittera od strane Elon Muska sudjelovao i Binance, ne toliko puno, iako zvuči velika brojka kad se kaže 500 milijuna dolara, pola milijarde dolara, znači oni su ovdje pogurali sa svoje strane i normalno da vjerojatno onaj koji je uložio pola milijarde dolara, 500 milijuna dolara, da ima neka očekivanja, možda neka obećanja, možda neki stisak ruke, tu nije možda samo profit u pitanju i tako dalje. E sada, prvi potez koji je Twitter povukao odmah, nije prošlo niti 24 sata, danas se CZ Binance pohvalio s tim. CZ Binance je inače Changpeng Zhao, za vas koji ne znate, to je čovjek koji stoji iza mjenjačnice Binance i on je podijelio jedan jako zanimljiv detalj. Twitter je povukao ovaj potez, znači Twitter je od sada omogućio dva nova emojija. Kad upišete hashtag Binance, izađe vam ovaj ovdje znak od Binance-a i kad upišete hashtag BNB na Twitteru, sada izađe ovaj ovdje. I ono što je sada, što je najbolja vijest od svega, to je znači vijest koja je danas potvrđena, a to je da je Binance oformio jedan poseban tim, jednu posebnu ekipu stručnjaka unutar svoje kompanije i znači oni će imati zadatak da istražuju znači razne kripto solucije od strane Binance-a za Twitter. E, ovo zvuči veliko. Ovo zvuči veliko. Znači li to da će Twitter ići usko u suradnju sa Binance-om? Znači li to da će oni ponuditi kripto zajednici neke nove sadržaje? Znači li to da će ljudima koji nisu iz kripto zajednice omogućiti još lakši ulazak u kripto? Mislim da ovo kako god da se okrene može biti win-win situacija za sve uključene strane i za one koji još nisu uključeni, a to su naravno stotine miliona Twitter korisnika koje svi zajedno očekujemo u kripto svijetu. Nemojte biti u zaostatku, pogledajte još videa ovdje na kanalu i naravno ako još niste, pretplatite se na kanal, postanite član kanala, možete se učlaniti, jedan jedini like ako date, puno ćete pomoći u razvoju kanala i mi se vidimo uskoro već u idućem videu.